U posljednje vrijeme sve češće čitam i slušam o nasilju i onda zastanem i sjetim se da dobro još uvijek postoji. Postoji u čovjeku koji ne okrene glavu, u roditelju koji uči dijete da snaga nije u šaci nego u srcu, u onome tko stane između nepravde i nemoćnog čovjeka. I možda takvi ljudi ne pune naslovnice, ali zbog njih čovjek još uvijek može vjerovati u ljude. Dobrota je kad možeš biti grub, a ipak izabereš ostati čovjek. I nije hrabro samo napraviti nešto veliko, nekad je hrabro samo reći dosta. Nekad je hrabrost ne postati grub samo zato što je svijet grub prema tebi. Zato ja i dalje vjerujem u ljude. Možda ne u savršen svijet, nego u one dobre ljude zbog kojih se netko osjeti sigurnijim, netko ponovno povjeruje da nije sam. I možda ne možemo promijeniti sve, ali možemo odlučiti da iz nas ne krene još jedna gruba riječ, još jedna tišina kad netko treba pomoć. Jer nekad jedna dobra osoba ne promijeni cijeli svijet, ali nekome postane razlog da ponovno povjeruje u njega. I najljepše je to što ga svatko od nas može nekome pokazati.